dižem a plaću me malo, zato samo jako drago, <laughs> normalno kužiš. Dobro, nije, ne, ne mora, mislim, ok, kužim, šta hoćeš reći, slažem se s tom, ali ako e, kažeš mi već neko vrijeme i znam to, tu informaciju, da te nagovara da ideš u bridge weight i cruiser rate, i pričamo o tome sad, znaš, ako je on, e, on na tome insistira, on, očito mu je stalo do tebe, znaš, da, je, da nije da, da. ne na tebe kao samo ono, ok, nego želi uložiti u tebe da bi to bio dugoročan i isplativ i dobar odnos, a ne da te želi iskoristiti kod nekog. Ne, Možda je to ne bilo ne na rad. početku, znaš, kad te doveo tam Dilea Vajn, pa ono nije ni znao šta očekivati, pa da. kao Bebić, ali sad, nakon nekog vremena imam osjećaj da, da, da je Mečerum fakat te gradi. Pazi, ti si im jedna od najvećih zvijezda, I na plakatima si uvijek, među najvećima je, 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 i ono nekako. imam osjećaj da je odnos uh, narastao. O, strašno. Pa kažem ti, zove me doma, ono, i šta god treba, ono, jedan broj od Edi Hrna, mislim, broj njegov osobni u mobitelu, ono, će, šta god treba, kažu se već, znaš, uvijek entertain people, uvijek si tu za ljude, uvijek si za ovo i ono, i ono, baš imamo dobar odnos. I nisam kovi što, što traže pare, razumiješ, što su najgori ljudi, oni kvepti je takav. Niko bi velika zvijezda, trebao biti, ali ostaje na par tisuća prati jer samo novac traži, samo novac. Pa moraš nešto dati za to. Ja uvijek dajem više nego što oni meni plate. I to je moja, to je moja formula za uspjeh. Razumiješ, će vrijeme kad će doći novci. Ne možeš ti gurat novce. Šta ću ja sad reći? E, Dilijano, je, neću ja to, ja oču za 50. Daj, reći me, šuti glupane. Šta se praviš pametan? Ja imam ljude koji, koji, koji rade to za mene. A je ja malo bar razmišljati u smislu... Znači, pa ne, ako nekog vremena neko čovjek da. kad ima 7-0, od toga je priužio pet brutalnih nokauta, i onda razmišlja, pa dobro, sad već malo više vrijedim. Znaš, jer jednostavno doći to točka A, da ćeš ja biti. Pazi, zašto Bitam bi ja to sam. razmišljao kad ljudi, to, ljudi meni grade karijeru. Aha, znači oni meni grade karijeru, pužim. normalno da bi imaju to. Oni nešto. žele da ja dobim 100.000, da mogu uzeti 40, 30. Jasno, jasno. Znači oni žele da ja zaradim. Znači zašto bi ja razbijao glavu o tome? To, to mi je najgore najgoro svega kad boksači idu pametovati. E sad ću ja, šta ja znam u tom svijetu miliona? Šta ja o tome znam, brate? Evo sam u pekari do prije tri dana. Šta ja znam o tome, Spavao na kauču. U pa tamo. Budi normalan, brate. Sad se svi foliraju, svi su neki menadžeri. Svi su ono, računovođe. Ne, ništa o tome, brate boj, ništa. Imam ljude, moj sponzor Tomislav Vuktić, moj dobar prijatelj, mi je sredio sad uh, tog, uh, za, za, te poreze. Ja to ništa ne znam, broj, Zašto bi ja to znao? Zašto bi ja išu učio sad o porezima da sebi izvučem 2%, ne jedan? Pa Ba, toko me boli briga, uzmi sve. sam me zvao i ovaj, uh, taj menadžer da neki tri soma funti trebam vratiti poreza u englesku nešto. ja uopće ne znam o čemu se radi rekao, Ja uzmi sve reko ja sam rekao dilijanu i njemu ćete me zajebati vas dvojica pa uzmi sve uopće mi ne treba napravili ste mi ime dali ste mi sve što ste dali ja ne gledam te novce kao nešto ništa ja ću zaraživati velike novice u karijeri onda ćemo pričati o tome znaš da sada da gubim glavu za 10-20 dvadeset tisuća eura ne pada mi na pamet sević znaš zašto sam obukao majicu Heavyweight Boksing, heavyweight klas. Boči, Ja nisam heavyweight. E, Zato jer si mi zajebao jer smo razgovarali ranije pa mi nisi rekao tu informaciju da si ipak pristo. Da ćeš boksati i u bridger weightu, da, pa i dougle, u cruiser ja, ja Koliko su te nagovarali i zašto si pristo i kad ćeš imati debi? Pa nisu me uopće nagovarali niti malo. Ja sam i dalje da ja ne želim ja ne bi. Ali gledam sad zašto nekad. Ja, Evo sad Chambers je top. Top 80 o, kruzera na svijetu, pa razbio sam ako ništa, znači do top 2 ja ne moram uopće se brinuti. Ako je tu novac za njih, mislim to ja kažem opet, oni rade moje mečeve, gledaju i sebe. Ako je veći novac da ja napomen, napadnem krunu Bridgivetu ili kruzovetu, zašto ne? Meni, meni je boks, boks. Meni je tučnjava tučnjava Meni toliko boli briga koliko imam kila, toliko me boli briga koliko ćeš kila, meni to uopće ne interesira. Ako ja mogu imat 89 kila, mogu imati 100 kila. I sad, znači, to je dosta zdajeti kruzer, onda je bridger, onda je heavy. Sve tri su mi identične. Moji mečevi će biti jednako zabavni, jer sad to mogu, prije nisam mogu. Ja sam morao biti u heavy da napravim taj bum što sam napravio. Znači, da sam ja borio kruzer, to što bi ne mogu. sad ne mogu reći, ne mogu u heavy kad sam cijelu heavy weight razbio u dvije runde. Znači, sad mogu sve. Na meni je bitan meč. više nije bitno je li to heavy bridge bridger ili kruzer Moj kruzer meć meč će biti najgledaniji na svijetu kruzer nitko Niko je gleda kruzer više osim možda, ne znam, Kovaljeva koji je bio, koji je sad, niti ne znam. Ja ne, ne pratim kruzovi, tako da. Samo su mi lakši i brže će past. I teže ozide će imati, nažalost. Ovaj, a reci mi za ovu Bridgerweight kategoriju. Uh, gledam, maknuli ste već prije pol godine sa rankinga teške kategorije. Što je po meni glupo, ako ste trebali staviti u Bridgerweight, trebali odmah to pisati. Jer sad ovak ispada, znaš, neko ko se informira, uopće ne zna koji si među teškašio. Malo mi je da. to kretenski. Da, znaš, bio si 38. Da, bio si 38. Bilo... A pazi, već si ubilježio nakon toga dvije pobjede, znači bio bi da. sigurno među tipa 25-30. Bio, Možda... bio bi unutar 20, čak. Pa, bi tu i negdje i jesam. Što je šteta, jer bi ti se digla i neću reći... Ma nije, reći... ma nije, to gledaj, oni ti to su, nisu samo mene, sve su skinuli. A nas dobra, kada će biti to, mislim, kada će se to, a zato što pitam. A kuješ Kremijević s tim novim, ova, s tom novim, kategorijama, ja ne znam da li će to zaživiti ili neće, jer samo VBC je prihvatio, drugi neće. Mi radimo sad, sad sam opet na tom antidoping vada zbog toga, mm -hmm. a sam problem problemu zbog te kategorije, tako da nije da mi je nešto drago, ali sad, ja sam peti trenutno u toj kategoriji. Da da, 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 Znači, ono, ja mogu doslovno boksa za nastavinsko prva koje godine, ako se potrepe stvari. Ja imam brutalnu ekipu iza sebe, tako da može se to desiti, jer Rivas je prvi, ako neće, ovaj drugi već rekao da neće, ja mislim da je Huk, Marko ili neke četvrti, on neće. Ovaj treći neće, sad ovaj drugi ako odustane, ja boksam po redu, nije se po redu. Ja boksam za svjetsku titulu, strihal sam koji bi iz iz ringa. Tako da kažem ti, sve su nas smakli, ne znam kad će nas vratiti, ne znam zašto su nas smakli. Vratili su mi tri zvjezdice bar, imao sam dvije i pojedno vrijeme, sad su mi vratili tri. Tako da, ne, ne optrećujem se s tim. Znači, optrećujem, razmišljam s ovom. A da koliko si sad, ovaj put si bio nešto lakši, imao si 94 kila. Ne, 96 je 96 kila. Točno sam imao, 95, ja mislim. Jesi, da. a imao si, znao si imati 100 i par, jesi uh, slučajno ili jednostavno to se tako dogodilo? Ne, ne, dogodilo catch tako. weight je bio 96. Ha, bio je catch da, weight. Jer ovaj je dečko je bio nije uopće heavy weight. Aha, onda si morao malo pripaziti. A su ga našli i onda su rekli, ajmo catch weight na 95, pa ja je rekao, nema problema, i onda je Leo rekao, ne, ne, 96. To je ovaj opet neko tjeranje sile naše, mislim, on, meni nije trebalo, ali dobro da je, jer nisam morao paziti. Jesi morao šta skinuti? Ma kako? Ništa. Znači, meni je Leo zvao, imao sam neki 100 kila, 99 i 800, i kaže, catch way 96, ja kaže, dobro, drugi dan se probudio 96 kila. Kako to objasni? Kako da ja to sad objasni? Nekom ko mi pametuje da moraš nutricionizam, a ona moraš ići u saunu, kako? Ja sam 4 kila izgubio jedan dan. Samo sam rekao sebi u glavu, idi na 96, to je to. Drugi da sam devedeset 96 kila. E, nisam te to pitao. Uh, kakva je situacija u Engleskoj sad? Ti si u međunanu putovo, uh, ti se cijelu covid krizu borio u Engleskoj, da. ali ok, onda je bilo još kaos. Sad je neka situacija bolja, ali sad opet nešto čitam da opet se ne otvaraju, da nema ni gledatelja, nije bilo na utakmici Engleska Hrvatska nešto manje nego inače. Kakva je, situa bilo je situacija? Vredate, kako ali nije bilo ko inače, ono, cijeli kapacija, je bilo je nešto manje. Znam da je naših 200... Oni su ti 70% ljudi. Znači ovo što pišu kod nas da to je banana, sve znači, je normalno. Ja kad sam bio u prvom kampu, to je bilo strašno, zastrašujuće. Nisi smio hodat blizu drugog to čovjeka. Zato te pitam je. iz prve ruke. Znači nisi znači. smio hodat blizu drugog čovjeka, maska je bila 0.24, što ja nikad ne nosim, uvijek sam pomijali. Danas niko nije tražio masku. Znači ništa, sve klasno. niko nije tražio uopće masku da nosimo. Uh, Edi Hrna, kod Eddie Hrna smo bili na tom greet and Meat, pa bilo nas jedno 50, brate, mislim, to ti je ono korona, ako i je tamo bila, sve nas je pokosilo. Tako <laughs> da. da, ništa, stvarno su jako, jako, jako opustili se. Čak su bili u pubu, probao sam pivu u New castle sa, sa dečkima. Kakva sa... je piva? Pa dobro je, brown ale. Brown naša, ale? Da, naša mi jača grička je dobro meni. I ova nova runda u, u Duksi, ja volim takve kraftiće, ja volim kraft pit.